sebi. Kaži me, čem se radi? Da se otvore pužnje, je sad? Da se smrzava, nogu kut u srcu, mislio da sunce grije, stvari grije, ali zbuši, hladno mi je, a znaš što sam izašao? Zašao sam da nas obede obilazak mjesta u kojem ja živim, svi se pitaju gdje ja živim, pitaju gdje ti živiš, neki su pisali komentarima, neko pokazuje, pita ga gdje živi, bla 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 bla, nešto ovo. Živim u Novom Raduku, znači okolina Tence. E, to ću da vam kažem, to ću da vam objasnim gdje je tu, šta je tu, da vam pokažem ono čime se ja ponosim, a to je tvrđava u Raduku. Znači, sljedeće javljanje, treba im još neke možda 2-3 minute do tvrđave, sljedeće javljanje sa bedema tvrđave, pa eto, vidimo se. Znači, odlučio sam da se ne javim sa bedema, nego da vam pokažem kako se izgleda kad se nalazite ispod tvrđave. U prilike to, sad idemo gore na bedem. Pa ćemo dozgoda smo došli sve trčavi, to ovako sa jedne strane. Onaj, dola naše iskače smo. Evo ima i neki turisti tu. A mi idemo dalje. Utvrđavu. Idemo. Ima nije po... to je ulaz. Tu su ta dva neka dijela, tu su bile tamnice, tamo vamo. Sljedeće javljanje za ovog ovdje mjesta. Idemo se gore popijeti. Evo nas. Malo sam se zadigao, čovječe, negdje sam na visini, šta ja znam, evo cijenite sami. Tu vam je pogled na mjesto gdje ja živim, ovako, ovo je sve okolo, ovo je drugi bedem tvrđavi, to je glavna kula, bunar, dole, evo pogledajte od prilike visinu, gdje se na kojoj se visini nalazim. Čovječe, zadigao sam se, znam da mi je malo što vraga, evo se svjetar kuši. Vidite, ono što je zanimljivo ovdje, ovdje sam dosta poveo vremena sjedeći, sa blokom u ruci i crtajući. Zanimljivo, dosta lijep pogled, sami ste, niko vas ne smeta, možete razmišljat, možete raditi dosta toga. Haha, šalim se. Vidite, pokazat ću vam. I unutra ćemo, uvićemo i unutra, skočit ću sa nekih, ako ispadne telefon, kamera nema veze. Od prilike ovaj bedem je visok negdje oko, šta ja znam, preko 2-2,5 metra. Pa evo sad ćemo skok, ako ispadne telefon, halalte. Vidite, ima njeg dole, hajmo sad, skok. Jeste spremni? Idemo, 3-4. Sreća, pa nosim treger, ovo su indijanski bubnjev neki. Evo gore vidite top, ovako vam izgleda unutrašnjost tvrđave. Znači ujedno, i ova tvrđava je, nije nikada osvojena. To je isto veoma bitno. Da nije bilo ove tvrđave i Novog Vranduka, ne bilo ni Zence, jer bi pokorili svi oni generali, kapetani, kraljevi, paše, sultani, vraži, srine. Pokušao da osvojite sve to. Ovdje je bila glavna tajnica za mučenje, to je sad preuređeno za kao jedan hotel. Odavdje su pucali, obranili. Pogledajte kakav imate pogled kroz ovu rupu malo. Znači upravo zbog ovih brda ova tvrđava nije osvojena. Znači idemo sad u krug, malo ćemo potrčat. Zmanjimo je, ima ovdje dosta. Vidite, sad ću pokušati da se popne na ovaj veći zid, ne znam kako, ako uspije, pa eto, da vam i tamo pokažem drugu stranu, to žele. Naravno da sam se popeo, Spider-Man je tu, to je jedan dio starog Nanduka, rijeka kruži oko tvrđave, znači na mali polukrug. Evo, pogledajte sad na kojoj smo visini.
vidite. Znači, eto gdje živim, eto gdje sam proveo dosta vremena i gdje provodiću istak vremena, evo gdje sam izašao sada provodim vremena i osjeća se i sam da malo se razredam, gledam, htio sam ponijeti srce za srcam, ali nemam vremena, moram ići dalje. Znači, drago da sam podijelao, ako nam svidjelo, svidjelo, ako nije, šta ću ja, ne mogu vam ja ništa. I eto, pozdrav, skajljori, vidimo se, nadam se da ćemo se čuti i nadam se da nećete reći da sam konj. Što mi govorite da sam konj? Ha? Su? Ajde, volite.